Povodom Svjetskog dana učitelja koji se obilježava 5. oktobra i ove godine bit će uručene nagrade i posebna priznanja. Uoči Svjetskog dana učitelja u nastavku razgovaramo sa Nihadom Čolić, predsjednicom Udruženja učitelja kantona Sarajevo. Prije svega želimo vam dobar dan i hvala vam što ste izdvojili vrijeme što govorite za televiziju Sarajevo. Hvala vama za priliku. Evo, na početku sam spomenula, uoči obilježavanja Svjetskog dana bit će uručene nagrade, priznanja, što je to što je planirano? Da, i ja sam veoma uzbuđena, večeras se to dešava u hotelu Hollywood. Naime, ovo je tradicionalna svečana akademija koju posvećujemo u samom uvodu našim kolegicama koje više nisu s nama. I možda je novina u ove godine da ćemo pokrenuti jednu inicijativu, stručnu inicijativu, koja je u stvari ima naziv Uvođenje standarda za slova u latiničnom pismu. Svakako ćemo večeras izabrati učitelja godine i možda je važno istaći da su učitelja godine birale kolege. Hoćete li mi otkriti ko će ove godine dobiti nagradu ili? Neću. Neću, za jedan sat ćemo mi biti, pošto ni sama koleginica ne zna, ali jedan je vrijedan prosvjetni radnik, čovjek i neko ko u učionici zaista gradi našoj djeci bolju budućnost. Hoće li biti uručene možda još neka priznanja i kakav je program još planiran? Da, imamo 9 učitelja koji će dobiti nagradu za doprinos struci i našu djecu koja su pisali svojim učiteljicama. I njima se večeras radujemo i njihovim roditeljima koji zaista evo, daju temelj odgoja i nama je onda učionicama puno lakše. Koliko je važno zaista govoriti o učiteljima i njihovim uslovima, pozivu, svakodnevno, ne samo u oči, ali i na Svjetski dan učitelja? Hvala vam što ste to rekli i sama ste vjerojatno svjesna da je ovo poziv koji život znači. Mislim da uvijek ima prostora i da uvijek se trebaju praviti prilike i učiteljski poziv kako prezentirati, tako ga i olakšati. Jer je on zaista težak, to je jedan rudarski posao, ali uvijek su među učiteljima ljudi koji su entuzijasti, koji vodi ljubav prema djeci, zaista. Koliko je izazovno danas pružiti kvalitetno obrazovanje učenicima? Jako je teško, ja, imamo nove chat generacije, screen generacije, sad ih slobodno možemo nazvati, ali evo, uz podršku roditelja, uz podršku sistema, uz ovakva druženja stručna koja naše udruženje stalno potencira i uvijek smo na visini zadatka, puno je lakše, onda je puno lakše. I evo za kraj, molim vas, jesmo li svjesni kao društvo zaista koliko je važan i značajan ovaj poziv učitelja? Rekoh da uvijek ima prostora i zaista bih ja voljela da se svakodnevno promoviše ovaj poziv, da se poveća broj i studenata koji se opredjeljuju za ovaj poziv, da nemamo nedostatka ovog kadra koji je zaista važan. On je temelj za obrazovanje jednog djeteta. Zaista, učiteljski poziv je od neprocjenjive važnosti. Sretno večeras i hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama za priliku i hvala televiziji Sarajevo koja uvijek izdvaja vrijeme i daje nam priliku da kažemo ono što imamo reći. Nihada Čolić, predsjednica Udruženja učitelja kantona Sarajevo, bila naša sagovornica sa kojom smo razgovarali o nagradama koje će večeras biti dodijeljene za najboljeg učitelja, ali i brojna priznanja. Toliko za ovo javljanje.